Lijep pozdrav poštovani gledatelji, prošlo je 19 sati, vrijeme za dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, ovo su naše današnje vijesti. Virovitička gimnazija Petra Preradovića najbolja gimnazija u Slavoniji po uspješnosti svojih učenika na prošlogodišnjoj maturi. Pokazuju to netom objavljeni podaci Ministarstva obrazovanja koji su ju svrstali među 30 najboljih gimnazija u Hrvatskoj. U Gradini sutra počinje obilježavanje Dana općine. O proslavi, ali i općinskim projektima razgovaramo s načelnikom Josipom Vučemilovićem Jurićem. U nedjelju počinje Slatinsko ljeto. Središnja gradska manifestacija ove godine u Slatinu dovodi poznate imena hrvatske glazbene scene. Među ostalima koncerte će održati Miroslav Škoro i Hladno pivo. Virovitička gimnazija Petra Preradovića jedna je od 30 najboljih gimnazija u Hrvatskoj. Pokazuju to podaci Ministarstva obrazovanja o rezultatima prošlogodišnje državne mature. Na toj ljestvici Virovitička gimnazija našla se na 22. mjestu u Hrvatskoj i prva na području 5 slavonskih županija. Prepoznali su to i učenici koji upisuju srednje škole, pa je u toj ustanovi upisna kvota za prve razrede popunjena. 88 učenika budućih prvih razreda već upisano. Tek što je završila osnovnu školu, Petra Abramović morala je donijeti odluku kojim će putem krenuti u svoje srednjoškolsko obrazovanje. A od nekoliko srednjih škola na području grada Virovitice, izbor je pao na opći smjer u Virovitičkoj gimnaziji Petra Preradovića. Ja sam upisala opću gimnaziju zato što želim ići na fakultet i to je onak opća gimnazija i mislim da me najbolje pripremi za fakultet i za ono što dalje želim u budućnosti. Na isti način je prije 4 godine razmišljao i Mateo Rukavina. Odlučio je nakon osnovne škole upisati gimnaziju, a ove godine već je upisao i željeni fakultet, agronomiju. Za tu srednjoškolsku ustanovu ističe, vežu ga samo lijepe uspomene. Ta otvorenost nastavnika koji su tu uvijek bili za nas, kad nam je najviše trebalo i zbog tog širokog spektra koje možemo mi upisati dalje i zbog širokog spektra obrazovanja koje dobijemo u gimnaziju. Da je tome tako, sljedeći podatak da je u toj ustanovi upisna kvota za prve razrede popunjena, 88 budućih učenika već je obavilo svoje upise u željeni smjer. Mogu se pohvaliti da na prvi dan upisa mi smo već bili potpuno upisani, znači sva tri programa opće, a gimnazija jezična i matematička su u prvom danu bili upisani i veliki broj, nažalost, učenika su ostali ispod crte. Razlog velikoj zainteresiranosti za upis u Virovitičku gimnaziju možda leži u činjenici da se po prošlogodišnjim rezultatima državne mature ta ustanova našla na 22. mjestu u Hrvatskoj i tako svrstala uz gradove poput Zagreba, Karlovca, Rijeke, Šibenika, Zadra i Splita. 97 maturanata prošle godine ostvarilo je odličan uspjeh. Uvijek nam je nekako najjači i reprezentativan prirodoslovno-matematički smjer u kojem uvijek imamo određen dio učenika koji su među 10 najboljih u državi, posebno iz matematike, kemije, hrvatskoga, što obično se ljudi iznenade, ali oni koji su dobri u prirodoslovnim predmetima, dobri su i u ovim društvenim predmetima. Ono što me još dodatno posebno veseli, da na toj ljestvici na kojoj se nalazi naša gimnazija, smo prva gimnazija Slavonije. Znači, ispred nas nije niti jedna gimnazija u Slavoniji, to su 5 slavonskih županija, nego je prva Virovitička gimnazija, odnosno naša gimnazija, što nas posebno veseli, tim više što su druge gimnazije u Slavoniji izuzetno jake, kvalitetne su, tako da taj uspjeh je još veći. Ovi rezultati, ističe ravnatelj Gostimir, rezultat su kontinuiranog rada i odlične suradnje između svih sudionika u nastavnom procesu. U našoj školi rade vrhunski profesori koji većina profesora koji rade u našoj školi su napredovali u zvanje, znači u zvanje mentora, savjetnika, izvrsnih savjetnika, da naši profesori svake godine odlaze na ispravljanje ispita državnih matura, da pojedini profesori odlaze pisati pitanja za državnu maturu i onda ta iskustva prenose u redovnu nastavu, dopunsku nastavu, nastavu koju organiziramo za pripreme državne mature i to radimo kontinuirano, to radimo svake godine.
Virovitičku gimnaziju trenutno pohađa 364 učenika u tri smjera koji, sudeći prema dosadašnjim postignućima, s razlogom pronalaze svoje mjesto na ljestvicama najboljih škola u cijeloj državi. U sljedećim minutama idemo u Gradinu u kojoj sutra počinje obilježavanje Dana općine. Što su sve pripremili za ovogodišnju proslavu, ali i na kojim projektima rade na tome području, kolegica Katarina Cvitić-Moslavac doznala je u razgovoru s općinskim načelnikom Josipom Vučemilovićem Jurićem. Gospodine Vučemilović Jurić, Gradina se sprema proslaviti svoj dan. Što biste evo istaknuli u proteklih 365 dana? Što se radilo na području općine? Na što ste osobito ponosni? Evo, ja bih kao prvo pozdravio sve vaše gledaoce, građane općine Gradina. Ova godina je za mene jako brzo prošla. Planova je bilo jako puno, ostvarilo se je dosta. Zahvaljujući nekim stvarima koje sam zatekao u ovoj općini, znači velikim dugovima, nisam mogao sve realizirati. U proteklom periodu sam otplatio dugove općine u vrijednosti 4 milijuna kuna. Realizirali smo projekte uređenja parkirališta sa pješačkim stazama u okolici općine, u okolici zgrade općine Gradina. Znači, uredili smo poljske putove u dva navrata. Nabavili smo komunalno vozilo sa priključcima, zaposlili smo u zgradi općine, odnosno u jedinstvenom upravnom odjelu komunalnog redara i višeg stručnog referenta. Uz javne radove zaposlili smo i dva komunalna djelatnika koji su na održavanju zelenih površina općine Gradina. Ono čime se najviše ponosim, to je otvaranje zgrade vrtića koja je otvorena prošle godine. Znači, ishođene su sve potrebne stvari da bi 30 i nešto djece, znači 30-40 djece, danas pohađalo taj isti vrtić. Ishodili smo projektnu dokumentaciju za kulturni centar koji bi trebao biti izgrađen na površini koju smo dobili od županije. Mnoge stvari još nismo ostvarili, ali planovi nam stoje i nadamo se da će u skoro vrijeme i doći realizaciji istih. Što se tiče zaštite okoliša, znači podijeljeno je, realizirana je nabava kanti za smeće i kupljenje novog komposter. Znači, to je sve odrađeno u ovom periodu kada mi smo bili deficitarni sa novcem. Što se tiče djece, u periodu od ove godinu dana, znači, sufinancirali smo nabavu školske opreme u vrijednosti preko 30.000 kuna. Izgradili smo nekoliko nastrčnica na mjestu gdje su autobusna stajališta za učenike, odnosno putnike. To bi bilo nešto, evo ga, minimalno što sam mogao nabrojati u ovom periodu što je odrađeno. Kakvi su vam planovi za idućih, evo, godinu dana, do idućeg rođendana općine? Da, želje su jedno, a stvarnost je nešto sasvim drugo. Bićemo skromni, imamo kuću oproštaja napraviti u Budakovcu, za što je ishođena sva potrebna dokumentacija, čak i sredstva su osigurane. Jedna prva faza pregleda te dokumentacije u ovom trenutku prošla. Jednu bijelu cestu od Rušana do Žlebine, to će biti prva faza rekonstrukcije te ceste, znači gdje ćemo mi to obnoviti ju i pripremiti u budućnosti za prekrivanje asfaltnom površinom. Mi ćemo u idućem periodu, kao što smo i do sada, posvetiti brigu starijima, znači kroz božićnice, uskrsnice, za socijalno osjetljive skupine ljudi preko jednokratne pomoći, a isto tako za učenike i ove godine ćemo osigurati sredstva za radne bilježnice, odnosno radne materijale za koji su im potrebni u radu. Evo, za obilježavanje dana općine pripremili ste višednevni program. Što možemo očekivati, što ćemo sve ovdje vidjeti? Znači, mi počinjemo obilježavanjem općine, dana općine Gradina sa 13.7., to je srijeda, gdje ćemo otvoriti dvije izložbe. Prva izložba nam je izložba starina, to je u vatrogasnom domu Gradina. I imamo izložbu umjetničkih dijela autora sa područja općine Gradina, koja će isto tako biti otvorena sutra 13. u zgradi općine Gradina.
Nakon toga imamo kulturna događanja, znači imamo koncerte, imamo sportska događanja i imamo druženja sa građana općine Gradina, gdje će općina biti sponzor, dijelit će se paprikaš, dijelit će se kobasice, znači imat ćemo druženje tokom cijelog tjedna. Dobro, evo, mi vam želimo sreću, veselit ćemo vam se s nama, evo, puno uspjeha u ostvarivanju nekih narednih projekata i sve što poželite da i ostvarite. Hvala vam što ste me pozvali i nadam se da ćemo se češće vidjeti. Slatinčani će i ovo ljeto uživati u brojnim koncertima i popratnim zabavnim sadržajima u gradskom središtu. Sljedeći vikend počinje manifestacija Slatinsko ljeto, koja, najavljuju organizatori, donosi za svakoga ponešto. Otvorit će ju slavonske Lole, a do kraja kolovoza na Slatinskoj ljetnoj pozornici izredat će se poznata imena hrvatske glazbene scene, među ostalima Miroslav Škoro, Hladno pivo, Igor Delač, Klapa Rišpet i Cecilija. Što su sve pripremili za Slatinčane i njihove goste, organizatori su predstavili na konferenciji za novinare. Vruće ljetne večeri Slatinčani i ove godine imaju priliku provesti na središnjoj gradskoj manifestaciji Slatinskom ljetu. Otvorit će ga 17. srpnja Slavonske Lole koncertom na ljetnoj pozornici u središtu grada. Manifestaciju i ove godine organizira Slatinski informativni centar. 24.7. Ljubavnici, jedan odličan bend. 31.7. Gašo bend iz Virovitice u kojem svira i jedan Slatinčanin, ali evo, dečki su tu iz naše županije. 17.8. grupa Jeans, također sa područja naše županije. 14.8. Aura bend iz Čačinaca, u bendu pjeva također jedan Slatinčanin. 21.8. Black Tattoo, iz Slatine je pjevačica također iz Slatine, tako da evo, kroz ove nastupe htjeli smo prezentirati i bendove u kojima nastupaju naši Slatinčani. Na Slatinsko ljeto u kolovozu se nastavlja i obilježavanje Dana grada te 725. obljetnice prvog pisanog spomena grada Slatine. Tim će povodom Slatinčane zabavljati Miroslav Škoro, Igor Delač, Hladno pivo uz moto susrete na Javorici, te Klapa Rišpet i Cecilija. Svi koncerti održavat će se na ljetnoj pozornici i počinju u 20 sati. Ove godine nećemo raditi veliku pozornicu koja je bila dosadašnjih godina za dan grada, nego ćemo jednostavno proširiti ovu postojeću pozornicu uz fontanu, tako da će na njoj se moći održati i smotra folklora, ali i ovi veći bendovi gdje će biti veći razlas i bolja rasvjeta i sve ono što ide uz kvalitetan nastup boljih bendova. Uz organizaciju Slatinskog informativnog centra pokrovitelji Slatinskog ljeta su grad Slatina i gradska turistička zajednica. Grad Slatina u svom proračunu planira određena sredstva. Slatinsko ljeto, dan grada, to je oko 250 do 300 tisuća kuna zajedno sa turističkom zajednicom. Mislim da svi gradovi tako rade. Uz koncerte koji će se održavati svaki vikend do kraja kolovoza, organizatori pripremaju i druge zabavne sadržaje, gdje naši obrtnici, OPG-ovci mogu prezentirati neke svoje proizvode uz prodaju i za najmlađe jedna druženja od igri koje u sklopu Slatinskog ljeta organiziramo. Uvertira u Slatinsko ljeto proteklog je vikenda održana pod Slatinskom sekvojom nastupima umjetnika Mladena Medaka Gage i tamburaškog sastava Fijaker. Slične događaje pod nazivom Ljeto pod sekvojom planiraju i u ostatku ljeta. Svakoga vikenda subotom će biti ovdje organizirani nekakvi koncerti koji neće utjecati na Slatinsko ljeto koje će biti u centru grada Slatine. Ono što mi želimo, što smo postigli zapravo s ovim projektom, dobili smo novi centar grada Slatine i nadam se da će svi uživati i da će biti sve u najboljem redu.
Nadaju se organizatori da će Slatinsko ljeto kao i ljeto pod sekvojom biti pun pogodak za obiteljski izlazak i dobru zabavu, te da će vruće ljetne večeri Slatinčanima i njihovim gostima učiniti ugodnijim i ljepšim. Stigli smo i do vremenske prognoze. Meteorolozi kažu da će sutra biti pretežno sunčano, te danju vrlo toplo, ponegdje i vruće. Vjetar uglavnom slab, na istoku poslije podne povremeno umjeren sjeverozapadni. Na Jadranu u noći i ujutro mjestimice će puhati umjerena bura, a zatim jugozapadnjak i sjeverozapadnjak. Jutarnja temperatura zraka bit će od 11 do 16, u gorju ponegdje malo niža, a na Jadranu od 18 do 23. Najviša dnevna uglavnom između 26 i 31 Celzijev stupanj. Biometeorološke prilike će u cijeloj zemlji biti povoljne. Uz uglavnom ugodne noćne temperature zraka, mnogi će meteoropati imati dobar san. Tijekom dana se ne očekuju poteškoće uzrokovane vremenom. Aktivnosti je dobro prilagoditi dijelovima dana s manjim toplinskim opterećenjem. Prilikom izlaska na otvoreno, savjetuje se zaštita od vrlo visokog UV indeksa. U unutrašnjosti će idućih dana biti djelomice sunčano, ali ne posve stabilno. Ponajprije u petak popodne i navečer, te u noći na subotu, mjestimice je izgledna kiša, a lokalno su mogući i pljuskovi praćeni grmljavinom. Na Jadranu će prevladavati sunčano, na sjevernom dijelu povremeno uz više oblaka, a postoji i mala mogućnost za poneki pljusak. Vjetar slab do umjeren jugozapadni, u petak i subotu sjeveroistočni. Na Jadranu umjeren sjeverozapadnjak i jugozapadnjak, u subotu u noći i ujutro ponajprije podno velebita jaka bura. Danju će u većini mjesta biti vruće, ponegdje i sparno. Toliko za danas, stigli smo do kraja dnevnika. Hvala vam na pozornosti i do sutra. Lijep pozdrav!